Dobar vam dan, poštovani gledatelji. U ovotjednoj emisiji Podravina i Prigorje donosimo vam niz zanimljivih tema. Stoga ostanite s nama u idućim minutama. Američka jezična radionica već 16. godinu za redom omogućava mladim koprivničancima učiti engleski jezik u veselom i opuštenom društvu, i to uz izvorne govornike iz Amerike. Američku jezičnu igraonicu u Koprivnici organiziraju udruga Umko i Hello Club 16. godinu za redom i na taj način svoj zainteresiranoj djeci pružaju priliku za učenje engleskog jezika, i to s izvornim govornicima. Američka jezična igraonica punim nazivom, evo 16. godinu za redom, već smo u stvari, to je nekakav copy-paste program, prepoznatljiv od strane roditelja i djece, očito jer nam je ove godine došlo iznimno mnogo djece odmah prvi dan kad smo počeli. Radi se o tome da djeca osnovnoškolske dobi kvalitetnije malo mogu provesti svoje slobodno vrijeme pod praznicima, tako da dođu ovamo, da tih nekakvih sat i pol provedu sa svojim vršnjacima i da sa našim američkim prijateljima pričaju i igraju se na engleskom jeziku. Cilj radionice je djeci i mladima u Koprivnici pružiti mogućnost besplatnog učenja engleskog jezika, kao i upoznavanje s američkom kulturom. Najveća prednost upravo su gosti iz Amerike koji vode svakodnevne radionice. Trenutno u Koprivnici Michelle. Nikada prije nisam putovala izvan SAD-a, pa pošto sam tražila mjesto gdje bih mogla podučavati jezik, a čula sam prekrasne priče o Hrvatskoj, učinilo mi se kao odlično mjesto za nešto što je slično onome na što sam navikla, ali u isto vrijeme i drugačije. Michelle dolazi iz Filadelfije, 6. grada po broju stanovnika u Sjedinjenim Američkim Državama. Kako joj se sviđa u Koprivnici, gradu koji po mnogo čemu se razlikuje od njenog rodnog grada. Stvarno mi je lijepo ovdje. Ljudi u Koprivnici su jako dragi. Svi brinu da sam sita, da sam sretna i da imam sve što mi je potrebno. Zbilja je odlično. Zajednica me prihvatila raširenih ruku i to je divno. Ove godine za učenje engleskog jezika na jezičnoj igraonici zainteresiran je rekordan broj djece. Pa evo, svaki dan imamo otprilike 40-ak u prvoj grupi, nekih 20-ak u drugoj starijoj, ali se ta djeca mijenjaju, tako da je to teško brojivo, ali svake godine baratamo sa 100-tinjak. Mislim da će ove godine ta brojka biti i nešto veća. Uz američke studente tu su i volonteri koji pomažu u radu igraonica. Američki studenti u stvari vode igraonicu, ali bez naših domaćih volontera, pomagača, to je teško izvedivo jer mnoga djece i svako dijete ima svoje nekakve potrebe. I tako da im mnogo hvala, to su uglavnom polaznici tečaja engleskog jezika Hello, koji je nesebično se bude ujutro i dolaze i pomažu volonterski. Djeca na radionice obožavaju dolaziti, a neki su tu već nekoliko godina za redom. Ja sam Erik Markovčić, imam 11 godina i pohađam ovdje američku igraonicu već jedno 3-4 godine. Pa meni je ovdje super. Ne dolazim ovdje zbog engleskog jezika, ja dolazim ovdje da upoznam Amerikance. Pa meni je ovdje lijepo, mi se družimo, igramo se razne igre, pričamo na engleskom, bojamo, crtamo. Igraonice su za sve besplatne i djeca ih mogu polaziti bez obveze. Svakako lijepa prilika za dobru zabavu, i to na engleskom jeziku. Udruga Latice i ove godine organizira ljetne radionice. Kroz sadržajne aktivnosti djeca uživaju u druženju i igri. Ljetne radionice mlađeg kluba Naši anđeli održavaju se 3 puta tjedno u prostorima Centra za odgoj, obrazovanje i rehabilitaciju Podravsko sunce. Uz voditelje i volontere djeca provode 4 sata u zajedničkom druženju te aktivnostima prilagođenima specifičnoj grupi djece. Evo, ove godine već 3. put za redom organiziramo slobodno vrijeme za našu djecu s teškoćama u razvoju preko ljetnih praznika. Grad Koprivnica nam je izašao i ove godine u susret. Javili smo se na natječaj, oni su nam odobrili financijska sredstva i naravno i Koprivničko-križevačka županija. Tako da evo, i ove godine možemo za 15 djece organizirati njihovo slobodno vrijeme. Voditelji programa su Sandra Gašparić i Antonio Prilika, a uz njih uvelike im pomažu volonteri koji nesebično daju svoje vrijeme kako bi djeci pomogli i učinili im ljetne dane sadržajnijima. Imamo 14-ak volontera i to moram napomenuti da ove godine nam su se pridružila i djeca.
Imamo jednog Lovru koji ima 13 godina i evo, koji je stvarno onako dijete koje je primjer na koji način djeca se druže, zdrava djeca se druže za našom djecom s teškoćama u razvoju. Pomoć volontera je vrlo nam bitna jer od tih 15 djece čak 6 njih je u kolicima. Znači, to su djeca koja zahtijevaju pažnju, odnosno rad, jedan na jedan. Jako je teško raditi sa više djece jer oni imaju i motoričke probleme, tako da nam je najlakše kad imamo jedan na jedan, kad je jedan volonter se pridruži jednom djetetu. To je, i imamo naravno voditelje i fizioterapeuta koji su uz volontere organiziraju ove slobodne aktivnosti. Najmlađi volonter Lovro prvi put se uključio u ovakav volonterski rad. Osjećaj i iskustvo koje stiče u druženju s ladicama nema cijenu. Tijekom ovih ljetnih praznika sam se dosađivao i onda mi je mama predložila da idem tu volontirati i ja sam mislila da je to u redu i to je bio neki posao kroz ove ljetne praznike moje. Tu je vrlo lijepo i oni ono ne znaju uopće mrziti, jako su dobri. Lovro je istaknuo i na koji način pomaže malim anđelima. Pa fizičke radnje, ali oni meni zapravo psihički pomažu. Na radionicama djeca stiču prijatelje i osjećaj zajedništva, što puno znači i djeci, ali i roditeljima latica. A znači nam, definitivno nam znači, jer oni su sretni, oni su zadovoljni i kasnije su mirni i spucaju negdje tu svoju energiju koju imaju višak, podruže se s nekim, provedu dan da ono nisu baš doma, jel, s nama roditeljima, jer smo stalno s njima 24 sata. Ljetne radionice su krenule krajem lipnja i trajati će sve do sredine kolovoza, kada će biti kratko na pauzi do početka školske godine. A za latice su došle dobre vijesti i iz Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku, gdje su i latice jedni od potpisnika ugovora za trogodišnji program Razvoj i širenje mreže socijalnih usluga koje pružaju udruge. Jako smo sretni što smo javili smo se na natječaj na Ministarstvo demografije, tako da evo dobili smo na natječaj 150.000 kuna. To je trogodišnji program gdje organiziramo slobodne aktivnosti za osobe s intelektualnim teškoćama starim iznad 21. godine. Za njih organiziramo svakodnevni boravak, znači oni nam dolaze od 2 popodne do 6 na večer. U sklopu tog programa organiziramo školu kuhanja, kreativne radionice, imamo vrt i stvarno se evo nastojimo da i na sve manifestacije u sklopu koje grad organizira i Koprivničko-križevačka županija, da idemo i da na neki način naše članove socijaliziramo i da pokažemo lokalnoj zajednici koliko su mogućnosti i sposobnosti naših članova. Partner u projektu Budite nam podrška je Centar za socijalnu skrb Koprivnica, koji će im davati smjernice u provedbi i aktivnostima koje prate program. Novi projekt udruge Bolje sutra pod nazivom Viseće gredice omogućit će osobama s invaliditetom kultiviranje biljaka na njima prilagođen način. Projekt će također povezati različite skupine građana. Udruga osoba s invaliditetom Bolje sutra grada Koprivnice krenula je u realizaciju potpuno novog projekta čija je voditeljica Tajana Premec. Ova akcija traje od 1.7. pa do 30.9. ove godine. Odobrena je od regionalne zaklade za lokalni razvoj ZAMAH na natječaju Naš doprinos zajednici u suradnji sa Nacionalnom zakladom za razvoj civilnog društva. Iznos koji je odobren za projekt je 10.000 kuna, a partneri na projektu su Dječji vrtić Tratinčica i Klub za starije i nemoćne osobe Mariška. Cilj ovog projekta i ove akcije je pokretanje prilagođenog vrtlarenja za osobe s invaliditetom, osobe s smanjene pokretljivosti, te starije osobe i senzibilizacija djece predškolskog uzrasta o osobama s invaliditetom, te međugeneracijska solidarnost.
Kao specifične ciljeve navela je senzibilizaciju zajednice o mogućnostima i potrebama osoba s invaliditetom i starijih osoba, kao i sprječavanje njihove institucionalizacije i marginalizacije. Sam naziv projekta je odnosno građanska akcija, što znači da ćemo uključiti građane naše Koprivnice. Tako ćemo isto i, kao što je rekla kolegica, prikupljanje tekstila, drva, uključiti građane. Tako ćemo isto i uključiti i građane koji se bave nekim obiteljskim gospodarstvom, na primjer uzgojem cvijeća ili povrća, koje će nam donirati te sadnice, tako da ništa nećemo kupovati. Evo, nastojat ćemo i naći materijal za izradu tih povišenih gredica, već smo u nekim pregovorima, ali još uvijek nemamo povratne informacije. Direktni korisnici ovog projekta su 15 osoba s invaliditetom, 20 starih osoba iz Kluba za starije osobe iz Koprivnice, te 15 djece iz Dječjeg vrtića Tratinčica. Ono što je nama jako važno, ja bih samo na ovu lutkicu Koprivicu skrenula pozornost, naime ona će biti izrađena od recikliranog drva, a na način da će ju djeca sama u vrtiću bojati i na način da će sami otkrivati zapravo način kretanja osoba u kolicima. A kako će izgledati aktivnosti, pojasnila je voditeljica projekta. Aktivnosti koje ćemo provoditi, prvo radimo znači, te viseće gredice koje će se postaviti u jednom dječjem vrtiću, dvije u Klubu za starije osobe Mariška i jedna tu u prostorijama udruge. Zatim ćemo prikupljati u suradnji sa partnerima reciklirano drvo i reciklirani tekstil od kojeg će se raditi lutkica Koprivica koju možete vidjeti ovdje gore na slici. To je znači simbolizira kao osobu u invalidskim kolicima za senzibilizaciju djece u dječjim vrtićima prema osobama koje nisu s invaliditetom. Znači, radit će se od tih drvenih predmeta ta lutkica Koprivica, zatim će se raditi drvene kutice koje će onda u Klubu za starije osobe oslikavati dekupaž tehnikom. Potom će se od recikliranog tekstila raditi vrećice koje će se oslikavati i bojati, a djeca dječjih vrtića će pomagati tim starijim osobama i osobama s invaliditetom u pridržavanju kistova, miješanju boja, mijenjanju vode i ostalog. Ovim projektom očekuju postići povećanje kvalitete življenja kroz do sada nepostojeće aktivnosti u zajednici u koje će biti uključene sve dobne skupine. Ali evo, ovo nam je upravo prilika da spojimo jednu ekološku notu i edukativnu notu, socijalnu notu, međugeneracijsku solidarnost. Evo, puno toga se ispreplalo u ovoj praktički tromjesečnoj građanskoj akciji, ali elemenata je jako puno koje ćemo uspjeti spojiti i što je važno, to do sada još nismo do sada nikada radili, tako da vjerujem da će biti i našim članovima zanimljivo, našim partnerima i vama kao novinarima, javnosti. Evo, trudimo se biti inovativni. Iz udruge dodaju kako im je želja od nevidljivih građana učiniti vidljive građane. Dobre vijesti dolaze nam iz Koprivničke gradske uprave. Kreće se u izgradnju inkubatora kreativnih industrija za koji je grad dobio 13 milijuna kuna. Također ove će godine ponovno grad pomagati obiteljima u nabavi udžbenika i bilježnica za njihove učenike. Grad Koprivnica kao prijavitelj te Koprivnički poduzetnik d.o.o. kao projektni partner pripremili su prijavu na poziv za dostavu projektnih prijedloga razvoj poslovne infrastrukture, koji je raspisalo Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije u suradnji s Ministarstvom poduzetništva i obrta. Poziv se sufinancira iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Radi se o projektu koji je zapravo nama zacrtan u strategiji razvoja grada Koprivnice i kojim će poduzetnici i start-upovi i oni kojima treba malo potpore dobiti nove prostore u kampusu. Naime, radi se o projektu vrijednom 13,5 milijuna kuna koji se u potpunosti, dakle 100%-no je financiranje od strane Europskog fonda za regionalni razvoj i kojim ćemo sagraditi zgradu novog poduzetničkog inkubatora, nazvali smo ga inkubator kreativnih industrija. I time ćemo dobiti preko 30 novih poslovnih prostora, ali pratit će sadržaj koji će svakako podići kvalitetu za sve one koji se žele baviti poduzetništvom u gradu Koprivnici. Prostor će biti u prostoru kampusa, dakle ostvarit će se sinergija i sa poduzetnicima i sa sveučilišnom zajednicom.
U 1440 metara kvadratnih nove zgrade inkubatora svoje mjesto će naći 40 poduzetnika, a završetak se očekuje kroz 18 mjeseci. Kreće se u izgradnju, ovisno dakle samom timelineu koji je predviđen u projektu. Nakon potpisa ugovora, odluka o financiranju je došla jučer, tako da nas to evo iznimno veseli, jer zapravo u tom ukupnom fondu novaca i prema projektima koji su odobreni, grad Koprivnica je dobio među najvećim svotama, dakle i 100% nema sufinanciranja, tako da nećemo ni na koji način opterećivati građane grada Koprivnice. Projekt podrazumijeva izgradnju objekta na prostoru kampusa, njegovo opremanje te nabavu programa i kurikuluma koji će biti temelj za daljnji razvoj malog poduzetništva u gradu Koprivnici. Korisnicima inkubatora bit će osiguran brži rast i razvoj pružanjem kvalitetnih usluga, stvaranjem mreže stručnih mentora, IT edukacijama s primjenom u kreativnim industrijama, akceleratorskim programom te uslugom najma 3D printera. Kompletna koncepcija razvoja grada Koprivnice u što se tiče poduzetništva i gospodarstva je usmjerena IT sektoru. Dakle, nastojimo od projektima poput roboteka i znanje na dar kojim se potiču daroviti učenici i uvođenje robotike u osnovne i srednje škole, nastojimo usmjeravati razvoj grada Koprivnice prema tome. To su poslovi budućnosti industrije koje su ekološke, ne zagađuju, gdje možete raditi po cijelom svijetu, a radite u Koprivnici, u malom gradu koji je zapravo oblikovan za potrebe onako obitelji i miranje. I to su poslovi koji nose iznimno visoku dodanu vrijednost. Kad imate poduzetnički inkubator u kojem onda ne plaćate nikakve, dakle ne opterećuje vas niti režije, niti ništa drugo, imate kvalitetne savjete, možete onda biti sigurni da će vaš posao imati šanse preživjeti onu bolnu prvu godinu kad se većina mladih poduzetnika popikne i zapravo ne preživi. Ono što je važno za naglasiti je da je ovaj projekt u potpunosti izrađen od strane ljudi u Koprivničkom poduzetniku, dakle našem poduzetničkom inkubatoru nisu korišteni vanjski konzultanti ili ne znam što. Suport je došao i od strane grada Koprivnice, znači ureda za izgradnju i odjela za europske poslove, i to je doista ono koprivnički projekt kojeg evo, tu smo ugradili svoju pamet i dobili nagradu u obliku 13,5 milijuna kuna. Navedeno će osigurati konkurentsku prednost postojećim poduzetnicima i poduzetnicima početnicima iz sfere kreativnih industrije, jer će im osigurati bolju tržišnu poziciju te olakšati poslovanje i osigurati fokus na rast i razvoj. Grad Koprivnica će i ove godine pomoći obiteljima u opremanju učenika bilježnicama i udžbenicima za novu školsku godinu. Na jesen idemo i dalje sa 20 besplatnih bilježnica po učeniku od 5. do 8. razreda, 15 besplatnih bilježnica po učeniku od 1. do 4. razreda. Ima još više partnera nego ranijih godina koji su se uključili sponzorirati taj projekt. Vrijedan je oko 170 tisuća kuna. I dižemo cenzus za nabavu udžbenika, dakle to je gradsko vijeće ovoga usvojilo zajedno sa amandmanom kojim se u 100% iznosu financiraju udžbenici i pripadajuća nastavna sredstva i pomagala učenicima sa teškoćama, a ostalima se zapravo omogućuje da dobiju u slučaju do 2000 kuna po članu obitelji kada je taj imovinski cenzus u 100% iznosu financiranje. Dakle, radi se o nekakvih 1000 kuna, to je nekakav iznos za 5. do 8. razred, odnosno nešto niže za 1. do 4. sukladno vrijednosti udžbeničkog paketa. Ovakva pomoć od velikog je značaja za mnoge obitelji. Iako je na nedavno održanoj sjednici Gradskog vijeća grada Koprivnice bio prijedlog da se svim učenicima koprivničkog područja sufinanciraju udžbenici, većina u vijeću je taj prijedlog odbila jer smatraju da je potrebno pomoći obiteljima slabijeg socijalnog statusa, ne samo u vidu školskih materijala, već i odlazaka na more onih kojima obitelj nije u mogućnosti to priuštiti, te drugih vrsta pomoći. Dragi gledatelji, bilo je to sve od koprivničke ekipe. Do idućeg puta, lijep pozdrav!